A koliko će sankcije pogoditi Njemačku, ali s druge strane, hoće li Njemačka i dalje slati i pomagati Ukrajini nakon svih izjava koje smo čuli ovih dana? Posebno je o tome govorio i ukrajinski predsjednik Zelenski. Čuli smo i puno reakcija na inicijativu o pomilovanju Mustača i Perkovića. Jedni ih zovu udbašima, drugi poput generala Gotovine u svojem priopćenju hrvatskim braniteljima. No do sada nismo čuli ništa što o tome misle u Njemačkoj, zemlji u kojoj se dogodio zločin i zemlji u kojoj su Perković i Mustač osuđeni na kaznu doživotnog zatvora. Ovog trenutka s nama je uživo u Novom danu zastupnik vladajućeg SPD-a u njemačkom parlamentu Josip Juratović. Gospodine Juratoviću, dobar vam dan, dobrodošli u program N1 televizije. Govorimo dakle o dvije teme, idemo prvo Ukrajinu. Jesu li posljedice sankcije najjače pogodile ili koliko pogađaju Njemačku? I što kažete na kritike koje dolaze iz Ukrajine da Njemačka ne čini dovoljno da bi pomogla Ukrajini? Pa prije svega Njemačka je solidarna sa svim zemljama koje podržavaju Ukrajinu, prije svega i unutar Europske unije, i koji žele da se taj rat u Ukrajini što prije stane i spreči, odnosno i svu pomoć koja treba Ukrajina je Njemačka do sada velikodušno davala. Mi moramo pri tome moramo reći da je Njemačka najviše novca davala i za naoružanje i za pomoć Ukrajini i ovo sve vrijeme. I na kraju krajeva posle Poljske najviše izbjeglica primala i tako dalje, pa zato i ne razumijem gospodina Zelenskog koji stalno upućuje prema Njemačkoj da treba još više. Uvijek je se vrti ta priča, to je dobro, dobar put, ali trebamo još više. Uz tu priču su se logično povezali i različite druge zemlje koje daleko nisu toliko učinile za Ukrajinu, ali jednostavno idu na tom valu sa Zelenskim da Njemačka premalo čini, i to je nešto što polako počinje zamarati i politiku i društvo u Njemačkoj. Idemo konkretno na neka od pitanja dati odgovor ukoliko ih imamo u ovom trenutku. Prvo pitanje je hoće li se Njemačka pridružiti inicijativi Europske unije o potpunoj zabrani uvoza nafte u zemlje Europske unije iz Rusije? Njemačka će se pridružiti, pri čemu se mora naći i alternativa za to, jer na kraju krajeva, i tu se slažem sa gospodinom Scholzom, kažem, mi smo odgovorni prema njemačkom društvu. Prije svega, to je prvo, i drugo, što se tiče svih tih sankcija, tu je Njemačka manje više i motor, pri čemu mora Njemačka uvijek paziti na činjenicu da se radi o njezinoj privredi. I pitam se kome bi pomoglo kad bi Njemačka radi nedostatka ulja, odnosno alternative, odnosno radi nedostatka plina, koji je puno veći problem momentalno, i kad bi ta privreda stala, jer jednostavno su ti nedostaci tu i ne daju se preko noći zamijeniti, kome bi to pomoglo? Ukrajini sigurno ne, a i Europskoj uniji isto ne, jer na kraju kraja Njemačka je privredna lokomotiva Europske unije, i kad bi ona stala, onda stoji sve. Plin je dugoročni problem za Njemačku velik, ali konkretno nafta, je li u ovom trenutku poznata ta odluka njemačke vlade, hoće li se pridružiti trenutnim ili vrlo brzim sankcijama o potpunom zabrani uvoza nafte iz Rusije? Ona će se pridružiti, pri čemu se mora naći alternativa. Dakle, i Europska unija isto je toga jasno, da Njemačka će se pridržavati svega što će se u Europskoj uniji dogovoriti, s time što trebamo alternativu. Moramo naći zamjenu za prestanak uvoza nafte iz Rusije. Jučerašnja izjava kancelara Scholza govori o oružju. Govori o tome da Njemačka više neće direktno slati svoje oružje u Ukrajinu. Što za vas znači ta izjava? Kako ste ju vi vidjeli? Pa gledajte, mi prije svega je odlučeno da Ukrajina dobije 500 milijuna pomoći od Europske unije, pri čemu se ne smije zaboraviti da najveći dio te pomoći plaća Njemačka. To je prvo. Drugo, odlučeno je da Ukrajina može tim novcem kupovati oružje gdje ona to hoće. Direktno pomoć u oružju Ukrajini, i to oružje koje Ukrajina traži, je problematično, prije svega iz organizacijskih razloga, a drugo
osim i to da Njemačka ima određenu odgovornost i na kraju krajeva jedno se mora isto uzeti u obzir. Za razliku od mnogih drugih zemalja u Evropskoj uniji, Njemačka je svjesna svoje sopstvene povijesti. I uvijek je teško, jer ne radi se samo o volji vlade, nego se radi i o spremnosti društva, dokle je ono spremno ići. Je uvijek u Njemačkoj malo problem oko toga, oko isporuke oružja, oko rata i miješanje u rat radi svoje prošlosti koju ona ima i s koje nam je još uvijek teret. Tako da se Njemačka mora na taj način isto razumjeti. Njemačka je do sada najveću solidarnost predala u Ukrajini i mislim da nije fer od Zelenskog njegovo ponašanje prema Njemačkoj. Koliko SPD ima osobnu odgovornost za dobre odnose sa Rusijom, točnije za ovisnost o ruskim energentima? Smatralo se da je SPD bio onaj koji je promovirao ili želio pokušati ostvariti što bolje odnose sa Putinom i sa Rusijom kako bi se približila Europskoj uniji. Je li to bila povijesna greška SPD-a? Ja mislim da se uvijek moraju politički potezi u onom vremenu kad su počinjeni pratiti. I Njemačka je uvijek bila, i upravo to što sam rekao malo prije, radi svoje povijesti, uvijek je bila spremna i svjesna činjenice da se može i mora tražiti prvo na mirnom planu rješenja. Dakle, Njemačka je bila uključena i u takozvani Minski sporazum, koji nažalost nije sproveden između Ukrajine i Rusije. Ali ja ne bih htio govoriti o povijesnim greškama, nego mislim da je bilo pravilno. Prvo se pokušava na miran način, dijalogom, pokušava se, možda smo se zavaravali malo oko činjenice, jer smo mislili da ratovi 20. stoljeća više nisu mogući u Europi, to se suprotno pokazalo i na to smo odreagirali da smo ipak svjesni agresijom na Ukrajinu, da je Europska unija još uvijek u opasnosti od Rusije i to vojne opasnosti. Tako da se i tu promijenilo mišljenje. Ali ja kažem, uvijek je potrebno kad se govori o političkim odlukama se postaviti u situaciju i ono vrijeme kad su one donešene. Ne vjerujem da se bilo kakva greška činila, nego se jednostavno išlo sa dobrom namjerom koju nažalost Putin zloupotrebio, odnosno odbio. Zanimljivo, Scholz je bio jučer vrlo oštar kad je govorio o Putinu, tvrdi da je ovo što se događa u Njemačkoj, odnosno u Ukrajini iz njemačke perspektive neprihvatljivo, da je riječ o zločinu. Kakvim vidite budućnost uopće rata u Ukrajini, koliko će dugo trajati i kako će završiti? Teško je procijeniti koliko će jedan rat trajati, to ovisi o situaciji u kojoj se nalazi Rusija i Ukrajina, na kraju krajeva vojnim operacijama, ali činjenica je da to što je Putin učinio, da je to zločin i da će za to odgovarati, kao i svi zločinci prije njega. A što se tiče budućnosti Ukrajine i Rusije, mislim da je jednoj i drugoj zemlji ogromna šteta nanesena koja će trajati možda čak decenijama dok se oporavlja, što je najgore. Izgubljeno je povjerenje između Ukrajinaca i Rusa, što je tragedija za upravo istok Europe. Idemo na jednu hrvatsku temu koja je u ovom trenutku na gotovo svim naslovnicama. Riječ je o inicijativi za pomilovanje Zdravka Mustača i Josipa Perkovića, dakle bivših djelatnika UDBA-e koji su u Njemačkoj osuđeni za sudjelovanje u pripremi ubojstva hrvatskog emigranta Stjepana Đurekovića i u Njemačkoj su osuđeni na kaznu doživotnog zatvora. Čuli smo puno reakcija u Hrvatskoj, nismo čuli ništa iz Njemačke. Kakvim vi vidite mogućnost da se pomiluju oni koji su u Njemačkoj osuđeni na kaznu doživotnog zatvora? Bi li to utjecalo i kako na odnose Njemačke i Hrvatske? Mislim da je to prije svega jurističko pitanje i oko čega se treba sudstvo baviti. Njemačka je sa pravom odreagirala onako kako je to bilo potrebno. Vi sami znate da sam ja bio tada protiv toga da se napravi Lex Perković, sprovedi Lex Perković, nego treba svako za svoje zločine odgovarati bez obzira
u koju svrhu su počinjeni, jer radi se o ubistvima, o odvratnim ubistvima i žrtvama kojima treba dati na neki način uvratiti pravdu. Ali cijela, možda da ako toga malo dublje uđem, cijela priča je na kraju krajeva da su to teme i problemi koje se provlače kroz još od raspada Jugoslavije, gdje su određene grupe još uvijek povezane i umrežene i koje imamo osjećaj da se između sebe sada i obračunavaju. Tu su na jednoj strani oni koji su političkim kriminalom se još za vrijeme Jugoslavije bavili, koji su ju pljačkali, pa su onda grupa generala koji su bili vodoinstalateri pa su sada milioneri, pa onda još ima stara služba koja očigledno još uvijek je umrežena od Vardara do Triglava i na kraju krajeva i dio vjerskih zajednica koje su svemu tome dale blagoslov. I to su stvari koje se još uvijek protežu kroz Hrvatsku i mislim da je veliki problem da imam osjećaj da su se počeli između sebe obračunavati upravo sada sa tom temom i da došlo do neke vrste okršaja između UDBA i emigracije, pri čemu moram reći pola emigracije je radila za UDBA. I ja sam sam žrtva te priče, jer svaki pokušaj bilo kakvog racionalnog objašnjenja te tragedije, katastrofe koja je zadesila Zapadni Balkan, se uvijek tretira, ako nije po njihovom ukusu, kao komunist. Mene proglašavaju komunistom, provlače mi kroz mreže, pripisuju mi koje kakve priče udbaške i šta je znamo, ono držite lopu, kad lopov kaže držite lopova i tako dalje. Tako da mislim da je jako bitno da se sprovede lustracija. Ja sam 17. doveo Rolanda Jano u Zagreb, gdje smo pokušali po ugledu na Njemačku se sučeljavati sa prošlošću. To se od tada više niti nema tema lustracija u njemačkom javnosti, barem ne od strane, u hrvatskoj javnosti, barem ne od strane politike i tako. Dakle, prije svega mi je bitno i za nas je bitno da i Hrvatska prođe ono što je i Njemačka napravila. Mislim da to je jako bitno za mir i stabilnost unutar društva, da se sučeljava sa svojom prošlošću, da oni koji su počinili zločine za to odgovaraju, da prije svega je to bitno i za one ljude, upravo čitam knjigu od Freda Matića, oni koji su branili Hrvatsku na častan način, i generali kao što je bio Stipetić i na kraju krajeva i gospodin Gotovina, kojeg jako cijenim i koji je na neki način svjetla točka naše suvereniteta Hrvatske i potpunog suvereniteta Hrvatske, i jako mi je žao što se ga sad kroz mulj provlači. E sad, nekoliko tema, pa molim vas da budemo prilično konkretni. Spomenuli ste kako je riječ o pravnom pitanju. E sad, iz vaše perspektive poznavanje njemačkog pravnog sustava, da su Perković i Mustač ostali u Njemačkoj na izdržavanju kazne, da su osuđeni na kaznu doživotnog zatvora, bili nakon 7,5 godina koliko je prošlo od tada, već stekli pravo za privremeno puštanje na slobodu. Koliko se ja poznam u njemačkom pravu, a očigledno su to pravnici Hrvatske pokrenuli, je to moguće, ali na kraju krajeva odlučuje politika o rehabilitaciji, odnosno o oslobađanju zatvorske kazne, pri čemu bi politici preporučio da to prepusti više pravnicima i da se ne miješa u tu priču, jer to je priča koja će samo štetiti politici Hrvatske, koja je najkasnije od 2013. ulaskom u Europsku uniju demokratska zemlja u kojoj vlada pravo, i ja bih prije svega preporučio politici da se drži van toga, da prepusti to pravnicima. Ipak, sada se očekuje da tu odluku upravo politički donese predsjednik Republike, jer je riječ o pomilovanju, nečem što zapravo nema veze sa samim kaznenim dijelom. No, bili ili očekujete da bi bilo bilo kakve reakcije, službene ili neslužbene u Njemačkoj, koja bi, ako se dogodi pomilovanje, zamjerila Hrvatskoj ili smatrala ju nepouzdanim partnerom, saveznikom ili zemljom u kojoj nije dovoljno utemeljena vladavina prava?
Pa ja mislim da je to jako teško, pošto nisam pravnik, pravno odgovoriti, nego idem od, iz logike razmišljenja. Dakle, logika razmišljenja je to da su oni pravomoćno osuđeni u Njemačkoj, ali na odsluženju u Hrvatskoj. Dakle, u tom momentu kad su na odsluženju u Hrvatskoj, Hrvatska odlučuje je o njihovoj daljnjoj sudbini. I ne vjerujem da bi tu Njemačka nešto burno sad reagirala, ali ovaj, jer na kraju krajeva Hrvatska kao ravnopravna članica Europske unije ima neku vrstu svog suvereniteta i donošenja političke odluke. I tu se u tom kontekstu i pomilovanje. Osobno mi je žao, ne znam koliko je neko star, ali mislim da ne mogu godine igrati ulogu i starost igrati ulogu da neko odgovara za svoja nedjela. Nedjela su počinjena, zločini su počinjeni i zločin ne može ništa opravdati. To je moje osobno mišljenje. Pošto nisam pravnik, ja bi samo, pošto sam i sam političar, političkim strukturama Hrvatske preporučio da se brinu o budućnosti Hrvatske što se tiče svakodnevnice i naroda i ljudi koji žive u Hrvatskoj. A što je najbitnije bi po meni bilo da se konačno otvore arhive ponovo, da počinje vijeće sa sučeljavanje sa prošlošću raditi i to pravo raditi po onako kako smo mi to u Njemačkoj napravili i da se konačno neke stvari raščiste, jer kao što sam već malo prije napomenuo, Hrvatska je puna kriminala, mulja i svega i svačega od prije 2013. I to se mora raščistiti, jer Hrvatska i hrvatski suverenitet i svi ljudi koji su se borili časno za taj suverenitet i za demokratsku Hrvatsku ovu nisu zaslužili. Čini mi se da iščitavam vaš stav kako niste onaj koji bi podržali u ovom trenutku inicijativu za pomilovanjem Perkovića i Mustača. No ima još jedno pitanje s kojim se Hrvatska suočava, isto je tako povijesno, ali i politički, ali i pravno. Riječ je o zapravo zabrani veličanja ustaškog režima u Hrvatskoj. Hrvatska nema takav zakon, suočava se sa događajima kao nedavno u Splitu, kada se u ime vlade pojavi izaslanik ministra branitelja i tvrdi kako bez 10. travnja i stvaranja ustaške države ne bi bilo ni moderne Hrvatske. Bi li takva izjava bila prihvatljiva i politički i zakonski kažnjena kad bi se izgovorila u Njemačkoj i od primjerice njemačkom režimu u vrijeme nacizma? Apsolutno postoji jedna činjenica. Koliko je meni poznat Ustav Republike Hrvatske, po Ustavu Republike Hrvatske su državotvorne epohe, dakle iz povijesti Hrvatske, ide od negdje 9. 10. vijeka, ne znam točno, dakle preko svih kraljeva i svih monarhija koje smo prošli, preko stare Jugoslavije, bivše Jugoslavije, dakle i na kraju krajeva, u toj cijeloj epohi ne postoji NDH. NDH je jasno zločinačka organizacija koju je uz pomoć Hitlera i nacista njemačkih nastala. Tako da sve što se veže uz NDH bi trebalo biti strogo zabranjeno, jer se stvara i rehabilitira fašizam. A fašizam nije mišljenje, nego zločin. I rehabilitira se zločin koji je najveća mrlja u povijesti hrvatskog naroda i na taj način mislim da je potpuno jasno i za Njemačku i za sve u Europi, sve demokratske zemlje mora biti činjenica da svaku rehabilitaciju i svaki pokušaj rehabilitacije odnosno stvaranja nekog mita fašističkog, ali i ostalih totalitarnih režima, apsolutno nema šta tražiti u našoj svakodnevnoj politici. I onaj koji tako nešto kaže da je 10. travanj ili da je ustaška država bila dio hrvatske povijesti, je, to je dio hrvatske povijesti za koji bi se svaki Hrvat trebao sramiti. Gospodine Juratoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama.